Poglavlje 3. Postupak za ishodovanje vize, stalnog boravka i državljanstva. Ovo poglavlje osmišljeno je u svrhu upoznavanja s uvjetima i postupcima za ishodovanje vize, stalnog boravka i državljanstva stranim državljanima u Hrvatskoj, koje bi vi kao FDI savjetnik trebali znati. Nakon usvajanja znanja iz ovog poglavlja moći ćete podučavati FDI savjetnike kako da stranim državljanima u Hrvatskoj prenose informacije o postupku ishodovanja vize, stalnog boravka i državljanstva. Nakon usvajanja znanja iz ovog poglavlja moći ćete, stranim državljanima u Hrvatskoj, prenositi informacije o postupku ishodovanja vize, stalnog boravka i državljanstva. Viza je odobrenje za tranzit kroz područje zemlje domaćina ili boravak na području Hrvatske u najduljem trajanju od 3 mjeseca u svakom šestomjesečnom razdoblju od datuma prvog ulaska na područje Hrvatske i tranzit kroz međunarodni tranzitni prostor zračne luke. Vrste viza su: zrakoplovno-tranzitna viza, viza A, kratkotrajna viza, viza C. Viza izdaju diplomatske misije, odnosno konzularni uredi Hrvatske u inozemstvu, a može je izdati i diplomatska misija, odnosno konzularni ured druge države s kojom je zemlja domaćina sklopila ugovor o zastupanju u izdavanju viza. Iznimno, ako stranac mjerodavnom ispravom dokaže nepredviđeni i neodložni razlog za ulazak u Hrvatsku, vizu mogu izdati tijela mjerodavna za nadzor prelaska državne granice od stranca koji dolazi u privatni ili poslovni posjet. Fizičkoj ili pravnoj osobi u Hrvatskoj može se zatražiti da priloži jamstveno pismo ili drugi dokaz kojim dokazuje da će ta fizička ili pravna osoba snositi troškove njegova boravka u zemlji domaćina, uključujući i troškove smještaja i uzdržavanja, te troškove napuštanja zemlje domaćina. Stranac koji podnosi zahtjev za izdavanje kratkotrajne vize dužan je dokazati da ima odgovarajuće i valjano putno zdravstveno osiguranje, a u slučaju višekratnog ulaska i potpisanu izjavu o obvezi posjedovanja putnog zdravstvenog osiguranja za kasnije posjete. Stranac koji u zemlji domaćina boravi s vizom, u pravilu, vizu ne može produžiti. Iznimno, rok valjanosti i ili trajanje boravka odobrenog na temelju izdane vize može se produžiti zbog više sile, humanitarnih ili ozbiljnih osobnih razloga. Zahtjev za izdavanje vize podnosi se na propisanom obrascu najviše 3 mjeseca prije početka namjeravanog putovanja. U slučaju da strani državljani imaju zajedničku putnu ispravu, na primjer, majka i dijete, svaki od njih podnosi zahtjev za vizu na zasebnom obrascu. Zahtjev za produljenje podnosi se policijskoj upravi i postaji, prema mjestu boravka stranca, prije isteka roka važenja postojeće vize, a o zahtjevu odlučuje Ministarstvo unutarnjih poslova. Do donošenja odluke o produljenju vize stranac može boraviti na području Hrvatske. Na temelju vize stranac ne može raditi na području Republike Hrvatske. Obrazac zahtjeva za vizu može se preuzeti na internet stranici Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Stalni boravak se može odobriti strancu koji do dana podnošenja zahtjeva u Hrvatskoj ima zakoniti boravak neprekidno 5 godina, što uključuje odobren privremeni boravak, azil ili supsidijarnu zaštitu. Smatra se da je stranac neprekidno boravio u Hrvatskoj ako je u razdoblju od 5 godina izbivao višekratno do 10 mjeseci ili jednokratno do 6 mjeseci. U trenutku odlučivanja o zahtjevu za odobrenje stalnog boravka stranac mora imati odobren privremeni boravak u Hrvatskoj. Stalni boravak neće se odobriti strancu ako mu je poništen azil ili supsidijarna zaštita. Stalni boravak odobrit će se strancu koji ispunjava sljedeće uvjete: prvi, ima valjanu stranu putnu ispravu, drugi, ima sredstva za uzdržavanje,
treći ima zdravstveno osiguranje, četvrti poznaje hrvatski jezik i latinično pismo te hrvatsku kulturu i društveno uređenje, peti ne predstavlja opasno za javni poredak, nacionalnu sigurnost ili javno zdravlje. Stranci, povratnici i izbjeglice ne moraju ispunjavati uvjete iz naprijed navedenih točaka drugi, treći i četvrti. Zahtjev za odobrenje stalnog boravka podnosi se u policijskoj upravi postaji nadležnoj prema mjestu boravišta stranca, a o zahtjevu odlučuje Ministarstvo unutarnjih poslova. Zakonom o hrvatskom državljanstvu uređuje se hrvatsko državljanstvo, pretpostavke za njegovo stjecanje i prestanak. Hrvatsko državljanstvo stječe se podrijetlom, rođenjem na području Hrvatske, prirođenjem, po međunarodnim ugovorima. Osobe koje su hrvatsko državljanstvo stekle podrijetlom ili rođenjem na području Hrvatske, u evidenciju o državljanstvu upisuju se prilikom upisa u maticu rođenih. Zahtjev za upis u evidenciju može se podnijeti i putem diplomatske misije ili konzularnog ureda Republike Hrvatske u inozemstvu. Poslove stjecanja hrvatskog državljanstva podrijetlom i rođenjem na području Hrvatske obavljaju nadležni uredi državne uprave, odnosno gradski ured grada Zagreba. Zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva prirođenjem podnosi se osobno u policijskoj upravi, odnosno policijskoj postaji, osim ako je riječ o osobi s invaliditetom, pa se u tom slučaju zahtjev može podnijeti putem zakonskog zastupnika ili ovlaštenog opunomoćenika. Zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva prirođenje može se podnijeti i putem diplomatske misije ili konzularnog ureda Republike Hrvatske u inozemstvu. Poslove u svezi sa stjecanjem hrvatskog državljanstva prirođenjem i po međunarodnim ugovorima obavlja Ministarstvo unutarnjih poslova. Zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva, obrazac 1. Može se preuzeti na internetskoj stranici Ministarstva unutarnjih poslova. Na kraju obrasca 1 nalazi se popis dokumentacije koju je potrebno priložiti, s detaljnim uputstvima i informacijama, osim uputstva za životopis, životopis koji se uz ostalu dokumentaciju prilaže uz zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva treba sadržavati. Osobne podatke, stručna sprema, zaposlenje, boravak odnosno prebivalište u inozemstvu, bračni status, podatke o djeci, podatke o roditeljima, podatke o najbližim srodnicima koji su stekli hrvatsko državljanstvo. Stranka u životopisu treba navesti razloge za stjecanje državljanstva, svoj odnos prema pravnom poretku, običajima i prihvaćanju hrvatske kulture, a ovisno o pravnoj osnovi podnošenja zahtjeva, o tome gdje su preci boravili do iseljenja, kada su i iz kojih razloga napustili Hrvatsku, kada su i s kojim ispravama doselili u inozemstvo, načinu iskazivanja pripadnosti hrvatskom narodu tijekom života, sudjelovanje u sportskim, kulturnim i drugim društvima koja svojim djelovanjem promiču interese Hrvatske u inozemstvu, članak 11. i članak 16. Kod zaprimanje zahtjeva za dobivanje državljanstva potrebno je dati izjavu o pravnoj osnovi podnošenja zahtjeva, te o svim okolnostima relevantnim za donošenje rješenja o primitku u hrvatsko državljanstvo koje nisu sadržane u životopisu. Politika izdavanja viza potpuno je usklađena s politikom izdavanja viza Europske unije. Prije davanja informacija inozemnom ulagaču, odnosno prije pokretanja postupka za ishodovanje jedne od dozvola, trebate provjeriti u nadležnom uredu Ministarstva unutarnjih poslova ili konzulata točnost podataka objavljenih na internetskim stranicama.